Želim vam reći da moju knjigu od sada možete kupiti na engleskom jeziku. Isto tako, na njemačkom jeziku. I po najnovijem knjiga se može kupiti na poljskom jeziku u tiskanoj verziji. Sve što trebate je posjetiti www.mariolab.shop i uzeti svoj primjerak knjige na engleskom, njemačkom ili poljskom jeziku. Thank you.